Oče nebeski, nikada nisam pomišljao da jedno drugom možemo ovoliku žalost nanositi. Uvijek iznova uviđam kako je teško ljubiti i kako smo slabi. Pomozi nam da možemo jedno drugom opraštati. Daj da upoznamo što smo krivo učinili. Daj da uvijek nalazimo put koji nas vodi jednog drugome. Ne daj da propada, nego da sazrijeva ljubav. Pomozi nam, Gospodine, da svakoga dana iznova započnemo. Amen.